Kvele ili izvor je dokument nastao u 1. stoljeću koji nitko nema, ali su povjesničari poprilično sigurni da je postojao. Ukoliko bi to bilo točno, radilo bi se vjerojatno o jednom od najstarijih evanđelja koje se jednostavno izgubilo. No na temelju čega su povjesničari uopće zaključili da je taj dokument postojao i koja je njegova važnost? Ostanite uz lekciju Brevis i saznajte odgovore na ta pitanja. Novi zavjet broji čak 4 evanđelja, po Marku, Mateju, Luki i Ivanu. Prva su 3 međusobno toliko slična da se jednim imenom nazivaju sinoptička evanđelja. Evanđelje po Ivanu ne dijeli njihov zajednički izgled ni strukturom, ni naracijom, ni brojnim događajima. Vrlo je važno da povjesničar ima više izvora za neki događaj kako bi mogao utvrditi što se zapravo dogodilo. Činjenica da Marko, Matej i Luka donose mnoge iste događaje od velike je koristi. No, postoji i jedan problem vezano uz to. Naime, ponekad je neki događaj ispričan identično u slovo u 2 ili čak 3 evanđelja, primjerice ozdravljenje gubavca. Kako je to moguće? Probajte se sad vi sjetiti što ste jučer rekli za ručkom i zapišite svoje sjećanja. Onda zamolite one koji su bili s vama da učine isto. Koja je vjerojatnost da ćete imati identičan tekst u slovo? Vrlo mala. Vi ćete ispričati isti događaj i poruka ili smisao će biti isti, ali način pisanja i raspored riječi će biti drugačiji. Kako to da sinoptička evanđelja nekad imaju identičan tekst? Pa, netko je prepisivao. Zbog razloga u koje sad nećemo ulaziti, općenito se drži da je evanđelje po Marku nastalo prvo, te da su Luka i Matej, pišući vlastita evanđelja, pred sobom držali primjerak Marka i po potrebi ga konzultirali ili čak iz njega prepisivali. Ključno je dodati da Luka nije znao za evanđelje po Mateju, niti Matej za evanđelje po Luki. Dakle, Marko, Luka i Matej imaju neke zajedničke priče, ispričane na gotovo identičan način. Nadalje, Luka ima neke priče koje nemaju niti Marko niti Matej, primjerice parabola o milosrdnom Samarijancu. I Matej ima neke priče koje nemaju ni Marko ni Luka, primjerice parabola o radnicima posljednjeg sata. I sad dolazi na scenu Kvele. Naime, Luka i Matej sadrže neke priče koje nema Marko, a gotovo identično napisane. Matej 6.24. Nitko ne može služiti dvojici gospodara, ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Luka 16.13. Nijedan sluga ne može služiti dvojici gospodara, ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Kako je moguće da autor evanđelja po Luki donosi istu priču kao i autor evanđelja po Mateju, a ne zna da je ovaj drugi nešto napisao? Ponavljamo, Luka ne zna za evanđelje po Mateju, niti Matej za evanđelje po Luki. Kako su povjesničari zaključili da ne znaju jedan za drugoga? To ćemo pokušati objasniti sljedećom ilustracijom. Zamislite da svaka priča koju nalazite u sva 3 sinoptička evanđelja ima broj, te idu redom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Također, onim pričama koje se nalaze kod Mateja i Luke, ali ne i kod Marka, date slova redom A, B, C, D, E, F. Sad, kad Luka i Matej prepisuju od Marka, onda ga gotovo slijepo slijede u rasporedu priča. Ali kad donose materijal koji smo označili slovima, onda svaki ima svoj raspored. Evo kako to konkretno izgleda. Markovo evanđelje ide redom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evanđelje po Mateju ide 1, 2, A, B, 3, C, 4, 5, D, E, 6, F. Evanđelje po Luki ide 1, F, 2, B, 3, A, E, 4, 5, D, C, 6. Kako onda mogu imati identične priče, ali na potpuno različitim mjestima, izuzev kad prepisuju od Marka? Opet, radi se o prepisivanju, ali budući da nisu prepisivali jedan od drugoga, pretpostavlja se da su osim evanđelja po Marku, ova dva autora pred sobom imali još jedno evanđelje ili jednostavno dokument, knjigu. Ta se pretpostavljena knjiga naziva Kvele.
Ne samo da se pretpostavlja da je ta knjiga postojala, već se može poprilično dobro odrediti što je u njoj pisalo, ili barem dio onoga što je pisalo. Kao prvo, drži se da je dokument napisan na grčkom, jer bi inače Matej i Luka tekst morali prevoditi, što bi značilo da ne bi imali baš identičan prijevod. Ponavljamo, Matej i Luka ponekad imaju identičan tekst koji se ne nalazi u Marku. Q dokument je svakako nastao prije Evanđelja po Mateju i Luki, a moguće i prije Marka. Općenito se drži da je nastao u 40. ili 50. prvog stoljeća. Sad, što je pisalo u tom dokumentu znamo na temelju Mateja i Luke, a radi se o izvještajima, to jest Isusovim govorima na kušnji u pustinji, blaženstvima, pitanje Ivana Krstitelja dok se nalazi u zatvoru i tako dalje. Neki autori smatraju da se Q izvor sastojao uglavnom od Isusovih izreka i da nije sadržavao narativ o pasiji, no nemamo baš snažnih dokaza za to. Jednostavno ne možemo znati jer nemamo primjerak. Nije ovo znanstvena fantastika. Q ne bi bio jedini dokument za koji se drži da je postojao. Znamo da je Pavao pisao neke poslanice koje danas nemamo u svom posjedu. Netko se sad možda pita, kako je moguće da su izgubili jedan tako važan dokument? Jednom kad je, na primjer, Matej prepisao Q, više nije imao potrebe raditi nove kopije onoga što se nalazi u Q, jer se to sad nalazi u njegovom evanđelju. I to je samo jedan od brojnih načina na koji se moglo dogoditi da Q nestane. Jasno, uvijek postoji mogućnost da su povjesničari u krivu, da Q nije nikad niti postojao ili da je evanđelje po Mateju to koje je nastalo prvo, a ne Marko i tako dalje. Postoje istaknuti povjesničari koji odbacuju hipotezu o Q izvoru i drže da je Matej prepisivao od Marka i Luke, ili obratno da je Luka prepisivao od Marka i Mateja. Povijest nije fizika ili kemija, pa da je moguće napraviti pokus i vidjeti. Ovdje smo samo prenijeli ono što je trenutno uglavnom prihvaćeno među povjesničarima. Ako ništa drugo, onda barem kao vrlo zanimljiva hipoteza. Nadamo se da je i vama ovo bilo zanimljivo. Možda si netko misli da ta tema uopće nije važna, ali Q nam dokazuje da su priče, pa čak i spisi o Isusu kolali među društvom i prije nastanka samih evanđelja, što je važno u kontekstu govora o povijesnom Isusu. Puno hvala što pratite Lekciju Brevis. Molimo vas da nas podržite preko Patreona ili ovaj video podijelite sa svojim prijateljima. Do idućeg puta, pozdrav u Kristu.